Od uvodnog je predavanja prošlo već skoro 2 tjedna. Pričalo se o puno tehničkih stvari, a ti se s njega ne sjećaš ničega. U međuvremenu si osjetio hodnike Unske 3 i na glavom su ti brojna pitanja. Jel mogu ja završiti ovo? Kako ljudi znaju dokaze iz Matana? Što me čeka na Labosima? Jesu sklopovske stvarno pay to win? I mnoga druga praktična, konkretna i studentima bliska pitanja. Što da ti kažem? Da će se u ponedjeljak održati baš takvo predavanje. Praktično, konkretno i studentima blisko. Bez formalnosti čitanja s prezentacije. Bez matrica, determinanti, nula, jedinica, ifova, elsova i s puno glupih iskustava i pametnih pouka. Dakle, ako želite čuti koju jeftinu foru, dobro se zabaviti i usput saznati kako izvući maksimum iz studentskih godina koje su pred vama, vidimo se u dvorani D1 u ponedjeljak 16.10. u 18 sati na predavanju Fair Survival Guide.